Vrijeme. Ponekad se ono najvažnije u životu svodi samo na vrijeme. Dani, sati i minute svedu se na samo jednu sekundu. Sekundu u kojoj trenutak postaje događaj, događaj postaje priča, a priča postaje vijest. Svakog dana u samo jednoj sekundi nastaju stotine priča, a svaka od njih je važna. One određuju vašu sadašnjost, prošlost i budućnost. Samo jedna sekunda može činiti razliku. A mi smo ovdje da vam tu razliku svakog dana pokažemo točno u 18.30. RTL Danas, vi nam vjerujete.